Četvrti zadatak pita nas koji od navedenih geometrijskih redova ima konačnu sumu. Kako ćemo to zaključiti? Postoji formula za sumu geometrijskog reda i vidimo da uvjet uz Q stoji da taj Q mora biti strogo manje od 1. Ok, znači u slučaju da nam je Q veći ili jednak 1, tada geometrijski red nema konačnu sumu. Ono što mi zapravo moramo potražiti u ovom zadatku je u koja od ovih 4 ponuđena odgovora naš Q ne zadovoljava uvjet. Ok, pa krenimo. U A zadatku vidimo da je naš Q jednak -3, znači ne odgovara našem rješenju. Idemo dalje. B zadatak ćemo trenutno preskočiti iz razloga što vidimo da u C zadatku odmah možemo isključiti naše rješenje jer je naš Q jednak broju 2. Znači opet ne zadovoljava naš uvjet. Ok, idemo sad provjeriti B i D zadatak. Kako ćemo pogledati koji je Q? Ajmo najprije za B. Pa Q će biti jednako A2 kroz A1. U ovom slučaju je to -1 polovina kroz 1. Znači nam je Q jednak -1 polovina. Što zapravo u ovom slučaju odgovara ovom uvjetu. Ma idemo svaki slučaj provjeriti D. Znači Q pod D će biti jednako A2 kroz A1, što će biti 3 polovine kroz 1, što će biti 3 polovine. Znači ne zadovoljava naš uvjet da mora biti manji od 1, što znači da se naš odgovor nalazi pod B.